Ovaj projekt omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Dragi gledatelji Kreator TV-a, lijepi pozdrav i dobar dan sa Sljemena, sa 25. brdske utrke nagrade Stubičkih Toplica. Evo, nagrada je prije nekoliko trenutaka završila, vozila su završila drugu vožnju, nešto kasnije ćemo o rezultatima i svemu onome što su vozači danas ovdje radili. U mom društvu je predsjednik autokluba INA Delta, kluba koji organizira ovo natjecanje, gospodin Berislav Čegelj. Dobar vam dan. Dobar dan i hvala što ste mi pozvali i posjetili, naravno. Evo, još jedna uspješno organizirana nagrada Stubičkih Toplica je iza vas. Kako ste zadovoljni? Pa možemo biti zadovoljni, evo iza leđa što se događa, kolona gledatelja koja silazi sa Sljemena, puna parkirališta, a utrke se prvenstveno naravno radi sporta, ali i radi publike, što nam je također važno. Sve je prošlo u najboljem redu, bez ikakvih težih ekscesa, nešto malo ulja na cesti, to se uspješno rješavalo, utrka je završila 15 minuta prije 4 sata, idealno, bolje ne može biti, rezultati su izvanredni, dva puta je rušen rekord staze koji je star već 7-8 godina, znači i sportski i gledateljski, sve najbolje. Evo da se vratimo onda prvo malo u prošlost, u ovih nekoliko tjedana prije utrke, koliko je bilo teško, zahtjevno sve ovo pripremiti? Pa gledajte, specifikum je prvi taj što smo mi dislocirani. Znači, mi smo u Zagrebu, 50 km od staze, za svaki odlazak tamo i natrag, to je 100 km. Međutim, entuzijazam u našem klubu koji je to vlada već 25 godina i sve ovo što je uloženo ovdje, što možemo se pohvaliti, nema ni jedna staza, ne samo u Hrvatskoj. Znači, tu infrastrukturu koju smo prošle godine nastavili graditi sa nekakvih 5.500-6.000 kvadrata parka vozača i ostalim, nas drži da to guramo. Ne? Klub je jak, snažan, ima puno članova, puno volontera, imamo nešto i sponzora za ovaj dio. Danas ste čuli gradonačelnika Zagreba koji je po prvi puta došao na utrku i oduševljen je ovim i sad smo u razgovorima nakon otvorenja dalje neke stvari konkretizirali i mislimo da utrka ima budućnost. Evo, kad ste već spomenuli sad službeno otvaranje utrke, najbolje da pogledamo snimku koju smo snimili ranije danas, pa da i naši gledatelji vide kako je bilo na otvaranju 25. nagrade Stubičkih Toplica. Za pozdravnu riječ zamoliti gospodina Berislava Čegelja, predsjednika autokluba INA Delta Zagreb. Poštovani gospodine gradonačelniče, poštovana gospođo zamjenice župana, poštovani gospodine načelniče općine Stubičke Toplice i predsjednice općinskog vijeća, poštovani sportski dužnosnici, vozači, dragi prijatelji, publiko, dobrodošli u Stubake na 25. nagradu Stubičkih Toplica. Pripala me iznimna čast da, eto, u ovoj prilici kao predsjednik autokluba INA Delta, što još nisam nikad bio, mogu vas pozdraviti i zahvaliti svima koji su pomogli da se i ovogodišnja utrka kao i onih prethodnih 25 uspješno održi. Mislim da moramo spomenuti i tu prvu koja je krenula 93. godine zahvaljujući entuzijazmu dijela članova upravnog odbora kluba poimence Mio Marošević, Božo Merlin, Mladen Majhen i Slobodan Pavlović, nažalost pokojni, uz pomoć Vladimira Bosnara doveli su do toga da smo mi na pragu Europe, ne treba puno i nadam se da ćemo to kroz sljedeće kratko vrijeme i ostvariti. Svi ovi koji su danas ovdje su upravo na tragu tih svih godina koje su pred nama. Imamo uvjete svakim danom sve bolje, pritom se naravno moramo zahvaliti Gradu Zagrebu koji je i prošle godine uložio znatna sredstva i materijalne resurse da utrka sigurnosno bude onaka kako treba biti i nadamo se da ćemo zajedno sa županijom, općinom i Gradom Zagrebom iduće godine to još malo dotjerati. Hvala svima, vozačima želim sportsku i fair vožnju i vrijeme nas služi i mislim da nema razloga da se rekord ponovo ne sruši.
Pulić nije vjerovao da je rekord pao, pa je došao iz Opatije to provjeriti, pa će imati priliku vidjeti drugu vožnju. Hvala svima. Hvala gospodinu Berislavu Čegelju, a sada za riječ pozdravnu molim gospodina Josipa Beljaka, načelnika općine Stubičke Toplice. Poštovane dame i gospodo, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas sve skupa u ime općine Stubičke Toplice, u ime svih mještana općine Stubičke Toplice i u svoje osobno ime. Evo danas ovdje u Pili, u Stubičkim Toplicama, u Hrvatskom Zagorju, na memorijalnom 25. utrci, autoutrci posvećenoj našom pokojnom načelniku Vladimiru Bosneru. Izuzetna mi je čast pozdraviti gradonačelnika grada Zagreba gospodina Bandića, isto tako i zamjenicu župana gospođu Jasnu Petek. Drago mi je da su danas ovdje s nama i hvala vam na dolasku. Čuli smo od Branislava, 25 godina je iza nas. Po organizaciji ova utrka doseže sve apsolutne najviše ocjene. Fali nam još nešto infrastrukture. Naša obaveza je dalje graditi ovu trku i nadam se da ćemo u sljedećih godinu dvije osigurati sve ono potrebno da se na ovoj stazi, koja je, vjerujem, među najatraktivnijima u Hrvatskoj, a i šire, danas sutra odvijati jedna trka nešto višeg nivoa, pa moguće čak i europskog prvenstva. Hvala vam svima koji ste sudjelovali ovih 25 godina, koji ste održali ovu trku živom, da smo danas tu gdje jesmo, neću nikoga nabrajati da nekoga ne zaboravim. I evo, ponavljam, idemo dalje svi skupa graditi, jer vi ste to zaslužili. I još jedan put hvala svima i puno sreće takmičarima u drugoj vožnji. Hvala lijepa. Hvala vam lijepo, gospodine Beljak. Sada za pozdravnu riječ pokrovitelja molim gospođu Jasnu Petek, zamjenicu župana za društvene djelatnosti Krapinsko-zagorske županije. Dobar dan, poštovani gradonačelniče, poštovani načelniče, svi uvaženi gošći i gošće, ali prije svega, drage natjecateljice i natjecatelji, publiko, mediji, svi prisutni, ja vas srdačno pozdravljam u ime Krapinsko-zagorske županije, pozdravljam vas i prenosim vam pozdrave našeg župana Željka Kolara i želim prije svega izraziti veliko zadovoljstvo što je Krapinsko-zagorska županija evo i ove godine mogla pomoći da se ova utrka održi na što sigurniji i što bolji način. Ugostiti preko 60 ekipa ovdje u srcu našeg Zagorja znači za nas veliku čast, jer evo i Krapinsko-zagorska županija osim u vjerskom, kulturnom, termalnom turizmu pozicionira se i u sferi sportskog turizma, što nam je jako, jako važno i jako drago. Svima skupa želim uspješnu utrku, sigurnu utrku, za to su se pobrinuli organizatori, njima iskrene i velike čestitke, veliki trud je uložen u ovo odjednu kažu nalci najzahtjevnijih brdskih utrka u ovom dijelu Europe. Sretno svima. Gospođo Jasna, hvala vam. Za pozdravnu riječ molim gospodina Milana Bandića, gradonačelnika grada Zagreba. Ja ću malo, prvo sve skupa pozdravljam. Neću trošiti riječi, budući da smo se svi pozdravljali, oni koji smo trebali. Hvala vam što ste došli, hvala vam što smo zajedno. Pljesak dajte Beri Čegelju i Mati Šebalju, jer oni dvojica točno im fali dvije godine da navrše 100 godina aktivnog sudjelovanja u trkama. 98 godina. Dajte jedan pljesak. Bero ima točno 50 godina ove godine, a Mate ima 48 godina. To je zajedno 98 godina. Oni su počeli sa 5 godina trke organizirati. Hvala još jedan pljesak za njih. Sad kad sam išao ovam, onda mi je rekao prijatelj jedan, kaže, nažalost, svoje samo gore do poljoprivrednog dobra, nismo do Hunjke, evo mi ćemo sve učiniti, imate moje obećanje, ja kad nešto kažem i napravim, mislim se ja na pol Zagorec, iduće godine idemo do Hunjke, idemo dići utrku na veću visinu. Idemo pljesak. Razinu. Kaže prijatelj, kaže, sve je snimljeno, ja od toga ne bježim, iduće godine se vidimo na Hunjki. Organizacija još veće, utrke veće razine. Neće se gospođa Petek i Beljak uvrijediti, a ja još manje ni Bero,
ja ću pozvati Zrinku Bosnar da otvori utrku. Jel se slažete? Zrinka, izvoli. Hvala vam. Poštovani gosti, poštovani uzvanici, uvaženi gradonačelniče, poštovana gospođo dožupanice, zahvaljujem na ovom ukazanom povjerenju od strane gospodina gradonačelnika, gospodina Bandića, i proglašavam ovu utrku otvorenom. Veliko hvala gospođi Bosnar. Vidjeli smo kako je bilo ranije danas na otvaranju. Evo, kako ste rekli, prvi puta da je gradonačelnik Zagreba bio ovdje. Svidjelo mu se jako, vidjeli smo ga u jako raspoloženom izdanju. Je, gradonačelnik je danas bio u elementu, očito imao i nešto više vremena nego što inače protokolarne mu obaveze dozvoljavaju. Obišao je i cijeli park vozača, razgovarao je s vozačima, čak je i pomagao upaliti jedan motor na kurbu u ovom jednom oldtimeru. I kasnije smo još imali razgovore. Mislim, mi kao organizatori, kao sportaši, entuzijasti se, si ne možemo više poželjeti od toga. Nekad ti dođe gradonačelnik, prva osoba metropole, i kad vidiš što se sve tu radi iz čistog entuzijazma, a na kraju krajeva to je i promidžba i grada, iz Zagorja kao prirodnog zaleđa grada, i onda znaš da možeš u bilo kojem trenutku očekivati konkretnu potporu, što smo mi svih ovih dosadašnjih godina, ne samo kroz ovaj projekt, nego i kroz sve druge od grada imali, imamo i nemamo nikakvih prigovora. Evo, naši gledatelji mogu i vidjeti lijepe kadrove danas, parka vozača i ovog tu startnog prostora, kadrovi iz zraka. Lijepo je opet bio popunjen park vozača, dobar odaziv. Ponovno je utrka bila bodovana za prvenstvo Hrvatske, prvenstvo Slovenije, Alpe Adria Cup, tako da se opet tu okupilo jedno respektabilno društvo. Je, nažalost mi imamo jedan problem već par godina, da se na nivou Hrvatskog kao to i karting saveza ne možemo dogovoriti o dupliranju dviju važnih priredbi i dviju najvažnijih disciplina. Ne? Znači, reli kao kraljica autosportova i brdske utrke ne bi smjeli i nekad nisu imali dupli program u istom vikendu. Međutim, neću reći da smo sujetni ili da se ne... Mislimo da je u principu neka zavjera. A zaista se događa da reljivo pati i naše brdo su praktički u istom terminu, a to će nam se ponoviti za mjesec dana kada je u istom terminu Delta Reli, najveća hrvatska automobilička priredba koja se boduje za FIA ERT prvenstvo, i brdska utrka na Malačkoj. Ne? Prema tome, dio vozača sasvim sigurno, posebno ovih iz zagrebačkih lokacija koji su bili u Opatiji, bi rado došli na Sljeme. Neki su čak i došli jutros, znači bez treninga, bez ičega, da bi ovdje nastupili, i mislim da je to najbitnija stvar trenutno koja se na ovu saveza mora dogovoriti ako želimo dobro našem autosportu. Startna lista 708 vozača, naravno nisu svi došli, ali oni koji su došli i njihovi rezultati su pokazali da imamo se s čime ponositi. Vozni park je puno jači nego prošlih godina, do sad se sve to krpalo sa jednim autom eventualno, međutim sad je tu desetak dobrih automobila. Evo, mislim da brdske utrke imaju svoju budućnost. Da, evo, imali smo stvarno danas ovdje kvalitetnih vozača i jako puno atraktivnih automobila i bolida. Možemo sada i reći, pobjednik je vozač iz Slovenije, Milan Bubnić, i ono što ste vi već spomenuli u uvodu, da je srušen rekord ove brdske staze. Da, on je u oba dvije vožnje, znači u prvoj vožnji je srušio rekord koji je star, rekao sam, ne znam, 7-8 koliko godina, od Kranjca, ne? I sad, i u drugoj vožnji opet srušio taj rekord, bio je nešto sporiji od svoje prve vožnje, što znači da su i uvjeti na stazi unatoč kiši koja je bila u petak, ali je zahvaljujući zagrebačkom holdingu i čistoći, nakon toga staza izvanredno očišćena, uređena je po svim sigurnosnim uvjetima. Mi smo ju dodatno farbali, naši entuzijasti, logističari su označili rubnike.
Znači nije ovaj bilo nikakvih razloga da se ne bi moglo ići, kak Zagorci vele, full gas. Tom suradnjom sa Slovenskim savezom ste zadovoljni? Redovito se ovdje boduje utrka i za prvenstvo Slovenije? Pa načelno je to recimo tako reciprocitet dvaju nacionalnih saveza, međutim naši eto tako privatni klubski odnosi sa slovenskim klubovima i savezima su dugotrajni još iz vremena ovih države. Slovenci su rado dolazili na Deltine priredbe. Ove godine je bilo malo tu nekakvih isto okolišanja, hoće, neće, ne krivnjom našom ni njihovom, ali eto, na kraju se pokazalo da su rado dolaze, vole ovu stazu i na kraju krajeva evo i pobjednicu su ne prvi puta. Da. Koga bi još spomenuli ili se zahvalili ko je sve pomagao u realizaciji ovog projekta? Ma rekao sam, znači osim grada Zagreba, holdinga i njegovih podružnica, naravno tu je prvenstveno pomoć lokalne zajednice općine Stubički Toplici koja to nastavlja i nakon prerano umrlog načelnika Vladimira Bosnara, čiji smo grob i danas posjetili i odali mu posmrtno priznanje jedno njegovoj supruzi. Tu je i županija Krapinsko-Zagorska i bez tog se ne može. Ne? Mi dolazimo, eto, ponavljam se, iz metropole na jednu drugu lokaciju koja je idealna za ovo. Donosimo jednu priredbu koja može postati brend sportski, a ja mislim da je trenutno ona sportski brend Zagorja. I uz određene dorade još i turističkom smislu i ostalom, hotel je pun 3 dana sa našim gostima, nažalost jedini, bit će ih vjerojatno uskoro i više. I naš plan je prvenstvo Europe, ne? Uz jaki angažman još dodatni lokalne zajednice, mislim da to možemo ostvariti. Blizu smo i Austriji, i Italiji, i Mađarskoj, ne znam, i ovim zemljama Srednje Europe. I nema razloga da se tu to jednog dana ne ostvari. I neke druge države imaju 2 utrke za prvenstvo Europe, znači ne bi imala Hrvatska. Ne? Da, eto, možemo se svi zajedno nadati da će se postepeno doći i do toga. Hvala vam za ovaj dio što ste nam malo prokomentirali utrku. Još jednom čestitke na odrađenoj utrci i puno sreće u daljnjim aktivnostima. Znamo, brzo nam dolazi i na Delta Rally, tako da traje ovaj zaposleni dio godine za vas. Hvala vam lijepa. Pred nama je sad, radimo 2 stvari, znači radimo, pomažemo karting utrku, vjerujem da ste tamo u Marofu. Istovremeno radimo nešto novo, jedan izazov, jednu biciklističku utrku od Zagreba preko Sljemena, jedan krug. Idemo iza toga u Kotor, dole radimo brdsku utrku i onda smo na Delti, svi živimo za tu priredbu, 44. po redu, vidimo se na Delti. Hvala još jednom. Dragi gledatelji, idemo sada pogledati što smo ranije danas snimili. Porazgovarali smo malo s vozačima koji su napeto iščekivali start prve utrke. Pa evo, poslušajte njihova razmišljanja. Nakon toga blok reklama, onda se vraćamo ovdje na startnu poziciju 25. nagrade Stubičkih Toplica. Ostanite uz Kreator TV. Kako je situacija sad dok se čeka prva utrka? Pa evo, malo nervoza. Ali na domaćoj smo stazi, tako da ja mislim da će biti sve u redu. Staza je suha, ujutro smo prošli, malo u šumi, vjerojatno vlažno, ali dobri slikovi će to izdržati. Kako je jučer bilo na treninzima? Odlično, postigao sam najbrže svoje vrijeme u zadnjih 6 godina s ovim istim autom i super sam zadovoljni. Sad to treba ponoviti, još možda malo skinuti vrijeme i idemo doma sretni. Što se tiče rezultata, kakav bi bio cilj za danas? Pa ništa, prvo mjesto i još malo to vrijeme popraviti i doći u komadu do cilja. Okay. Hvala i sretno. Hvala. Kakva su očekivanja danas od utrke? Pa evo, nadamo se lijepom vremenu. Jučer smo odradili 2 neslužbena treninga i 2 službena. Ujutro je bilo malo slinavo popodne što je vrijeme brže išlo, to se sve više staza sušila i sve se više popravljala vremena, tako da nadamo se još danas, bar ja, skidati još jedno 5-6 sekundi. Kako auto služi? Pa više prilagođen reliju, ali pokušavam ga uloviti, tako da dobro služi. Par riječi o stazi? Odlična staza. Ja sam prvi put ovdje, još se upoznajem, ali dobro je pripremljena i odlično je.
a konkurencija, vidimo da ima svakakvih automobila ovdje, bit će opet žestoko. Pa kao i svake godine, Slijeme je zanimljivo, žestoka konkurencija, to i je bit utrka. Okay. Hvala i sretno. Hvala vama. Recite nam, kakva su očekivanja danas od utrke? Ha, evo, auto smo sad donekle složili kako treba, Hiss mi je tu puno pomogao ovaj TH Performance. I evo, jučer su treninzi bili, kiša mi je, po kiši mi je puno bolje išlo, jer zadnji put sam nastupao prije nekih 10 godina sa polom. Sad sam morao malo priviknuti, vratiti se nazad na stazu, malo trenirati, a nismo stigli, bilo je malo nekih fešica jučer, tako da nismo uspjeli sve povati, ali mislim da će danas biti sve dobro na utrci. O ovoj stazi, kako vam se sviđa? Sad je super, treba je još malo naučiti, ali super je ekipa, organizacija, stvarno sve pohvale, sve u svaki sekund, sve se zna ko šta radi, stvarno sve pohvale organizaciji i svima je. A konkurencija? Ha, konkurencija, evo, to je Duško Banjeglav i s njim je tu najveća praktički bitka i to je još kolega sa Focusom, ima nas u grupi A nekih 10 vozila, tako da će biti napeto. Okay. Hvala i sretno. Hvala. Pa zapravo tradicionalno svaku godinu tu pada kiša, ove godine nas je za čudo poštedilo. Jučer je bilo malo vlažno od početka pa se posušilo. Očekivali smo kroz noć da bude padalo, da bude ista priča, danas ali evo za čudo, suho je, drži i mislim da bude jako dobro. Idemo se profurati, domaća trka, uopće neću gledati vremena, idemo full, koliko ide, a kako bude na kraju bumo vidli. People who know use Valvoline. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Karting Arena Zagreb prvi je indoor kartodrom u Hrvatskoj i jedan od najvećih u ovom dijelu Europe. Iskusite kvalitetne i vrhunsko pripremljene gokarte i odlično se zabavite. Organizirajte rođendan za pamćenje, team building ili druženje s prijateljima i pokažite da ste najbrži. Novo u ponudi, karting škola za djecu. Individualni treninzi vođeni od strane stručnog osoblja. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Živio jednom jedan neobičan dječak koji je obožavao broj 3. Možda nije bio savršen, ali je imao veliko srce. Želju za avanturom i vjerne prijatelje. Sam je krojio svoju sreću, a najsretniji je bio kada su 3 nova srca zauvijek ušla u njegov život. Radenska. 3 srca. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. Ovaj prijenos omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Dragi gledatelji, ponovno smo ovdje na startnoj poziciji 25. nagrade Stubičkih Toplica koja je završila sad evo prije otprilike 30 minuta. Već smo rekli u onom prvom dijelu javljanja, pobjednik je Milan Bubnić iz Slovenije, a sa mnom je sada direktor utrke, gospodin Josip Šimek. Dobar vam dan. Dobar dan i vama i svim gledateljima. Evo, recite nam vaše dojmove, jeste zadovoljni kako je sve prošlo danas? Pa evo, sad na kraju prekrasna 3 dana. Na 25. nagradi Stubičkih Toplica mogu reći da sam presretan i jako zadovoljan sa svim onim što se događalo.
nikakvih intervencija službi, samo jedno prevrtanje bez ikakvih posljedica i to je ono što nas čini vrlo, vrlo zadovoljnih. Znači, staza je vrlo sigurna. Problemi koji su nam se javljali, to je, s obzirom da vozimo CES Historic, historijski automobili koji imaju problema već sa svojom mehanikom, pa je bilo malo i curenja ulja. To nam je jedini problem bio koji se trebao čistiti i održavati. Što se tiče broja vozača, kad smo govorili o onoj najavnoj emisiji, svi su se nadali da će možda biti malo bliže brojci 100, na kraju je bilo nešto manje, ali svejedno respektabilan broj vozača. Pa lijepa je to brojka, ali je problem što moram naglasiti da nam se u državi dva natjecanja održavaju isto vrijeme. Mi smo danas još čekali 6 vozača iz Opatije, međutim došlo su samo 3 jer su došli kasno u noć i nije bilo u redu da nakon što spavaju 3 sata idu opet voziti jednu zahtjevnu utrku. A nažalost to je naša stvarnost i time ne možemo pomoći. Startalo ih je danas 69, završilo 55. Sve jedno iz ljeta nije ostalo su mehanički kvarovi. Dobro, bilo je svejedno jako zanimljivo natjecanje, puno dobrih vozača, puno atraktivnih automobila s te strane, isto brojna publika, imala je što za vidjeti danas? Da, danas je bila brojna publika, lijepo vrijeme i oboren je rekord staze. Točno ne znam vrijeme jer sam vodio taj dio pa još sa sekundama i tisućinkama nemam veze, ali reakcije publike su bile izvrsne. Što se tiče natjecanja vožnji, sve je bilo u redu osim tih par incidenata što ste spomenuli. Taj rekord, eto, nakon nekoliko godina, mnogi su se i čudili zapravo da je pao. Tome se ide da se rekordi ruše i rušit će se i dalje. A već sam napomenuo, vrlo, vrlo zadovoljan jer to što se nama dogodilo kao takozvani incidenti, to je zanemarivo jer to nema veze sa incidentima, ali nažalost imali smo prekide, morali smo stazu sanirati, ona mora biti besprijekorna. To smo napravili i mislim da smo svi vrlo, vrlo zadovoljni. Vidjeli smo ovdje danas isto ranije još u prvom dijelu našeg javljanja na svečanoj ceremoniji gradonačelnik Zagreba Bandić je najavio da bi se moglo još raditi u bližoj budućnosti na ovoj stazi i još poboljšati uvjete na njoj. Siguran sam da se vi tome jako veselite kad bi se tako nešto realiziralo. Ja sam bio iza njega kad je on to rekao i rekao sam gradonačelniče, 3 kamere su snimili, a vi imate snimku tu pa ćete nam dati da mu pustimo danas sutra ako slučajno. Iako on nama i općenito sportu i svemu di može pomaže, tu se ne možemo žaliti, ali vremena su takva da ne može se baš onako kako bi htjeli. Ja vjerujem da će nam pomoći. Pomogao nam je za prošlu godinu, nadam se da će nam pomoći i za buduće. Evo još za kraj samo vaša neka završna ocjena, zadovoljni sa svime? Pa zadovoljan sam sa svime, promijenili smo neke ljude u nekim ekipama, to je sada funkcioniralo besprijekorno, tako da se nas nekoliko pojedinaca nije moralo petljati baš u svaki detalj. Dečki su razmišljali i cure i dečki svojim glavama i to je ono što me veseli. Evo ja sam zvanično direktor, a kompletno natjecanje odradila je moja zamjenica, da ne kažem da je to moja kćer. Ja sam tu bio samo da budem pri pomoći, da se osjeća sigurno i kud veće zadovoljstvo. Moramo to prenijeti na mlade i školujemo ih svake godine i vjerujem da će nas dosljedno naslijediti. Hvala vam evo za vaše komentare, čestitke još jednom na uspješno odrađenom natjecanju i puno sreće u sljedećim aktivnostima vas i vašeg kluba. Hvala lijepa, već sljedeće nedelje i tako dalje, za mjesec dana i Delta. Hvala vam. Hvala vam. Dragi gledatelji, idemo sad pogledati drugi dio intervjua s vozačima koji smo snimili ranije danas, pa nakon toga ponovno blok reklama i onda se vraćamo ovdje na startnu poziciju 25. nagrade Stubičkih Toplica. Ostanite s nama. Kakva je situacija prije utrke? Pa dobro, pozdrav gledateljima. Dobro, evo, došli smo na Sljeme malo isprobati, ovo nam je svojevrstan trening, jer smo imali dosta preinaka u odnosu na prošlu sezonu, imamo novi motor, novi OS i
novi sic, što je u formuli poprilično i važno. I evo, došli smo se malo provozati da vidimo čisto kako to sve funkcionira. Iz Splita smo pa dole, nemamo gdje probati formulu. I onda smo došli tu malo na utrku da vidimo kako se sve ponaša i odvije. Kako su jučer prošli treninzi, eto, kako je onda izgledalo na stazi? Pa dobro, ja sam bio zadovoljan, prvi plaćeni trening sam izašao, uzeli smo te treninge da što više naučimo o njoj, ali prvi trening je prošao odlično, mislim, za mene iznenađujuće, nije nas vrijeme ni interesiralo koje imamo, ali bili smo prvi na kiši, što je za formulu iznenađujuće, jer formula onako poprilično agresivna i sam sam se uvjerio na kiši. Tako da drugi trening nismo izašli plaćeni jer nam se pregrijava malo motor, odnosno temperatura vode. A treći trening smo išli, ali smo stavili na brzinu slikove, skinili kišne gume, tako da malo se vrijeme igralo s nama, ali smo u nedostatku vremena nismo montirali balan štange, što je iznimno važno za nju. Bila je jako nemirna i nije bila baš dobra za vozit, ali imali smo drugo vrijeme i tako da jako smo zadovoljni, nema problema. Sad bi trebalo biti sve u redu, pa da probamo sa pravim postavkama. Ovako, općenito ova staza, kako vam se sviđa? Ma dobra, znate što se kaže za stazu, ja bar tako mislim, staza je ista jer za sve vozače, tako da staza koja god dođe, morate odvesti najbolje što možete, eto, shvatiti to kao neki gušt i hobi, to je to. Hvala i sretno danas. Molim, hvala vama. Evo, recite nam kako vam je ovdje na utrci. Dobro. Tukaj smo že tretje leto zdaj zapored. V redu dirka, taka domača, lepa, prijetna, hitra. Staza, kako vam je? Tako. Je oska, malo drsi, ampak je v redu. Je v redu. Je hitra, taka malo zahtevna, no, tehnično. Super, no, taka dirkaška pravimo. Može par reči o avtu vašem? Ja, to je naš Clio, zdaj ga že tretjo sezono ga vozimo. To je grupa E1 do 2000, 2011 letnik. Smo naredili malo modifikacije, da je malo hitrejši, ampak zaenkrat nam kar dobro služi. Kako vam je ovdje što se tiče organizacije i to sve dobro? Organizacija je tu svako leto je super. Vsako leto je tukaj super organizacija, organizatori se trudijo, tudi kakšna je proga, se lepo organizira, tako da moram reči, da je taka lepa, prijetna dirka, tudi veliko obiskovalcev vsako leto več, tako da taka lepa, prijetna dirka, vse pravim. Hvala i sretno na utrci. Hvala vam. Kako su prošle pripreme za ovu utrku? Pa evo, bilo je jako interesantno, jučer smo imali 4 vožnje, 2 službena treninga, 2 neslužbena, auto je posložen ok, sve funkcionira, sad smo još složili mapiranje, znači auto proradio konačno kako spada i evo, odlično, 3.21, 507 sam odvezao jučer, tako da sam jako, jako zadovoljen s rezultatom. Evo, možeš nam malo ispričati o autu, što ste sve mijenjali u pripremama? Pa, evo, uspio sam, stavio sam ganc nove gume gore, slikove, valjda bude suho, ja se nadam. Složili smo, znači, taj 1.8 turbo motor, ima 220 konja bi trebao imat, nemam šperu, nažalost, da imam šperu to bi bilo još puno, puno bolje. I, pa eto, sve je posloženo kako spada, ovdje smo složili još isto nešto. I brenze su nove, jače, tako da, nikad kraja. Kakva su onda očekivanja za danas? Pa evo, voli bi da bude možda ispod 20. To bi meni bil neki cilj, ali velim, jako, jako teško jer, velim, bit će veselo. Evo za početak, recite nam kako vam se sviđa ovdje na Sljemenu? Pa na Sljemenu se već mislim da je na 8. ili 9. put, tako da malo mi je znana proga. A drugo, lepo je, ali malo, ova godina malo auto ste imali jučer rally, pa izgleda da se poklapa i to je malo smanjilo. Znači, dobro, u redu. Auto je dobro složen, spreman? Je, za nas je to prva utrka, pa moramo još malo poštelovati to, ali znači, treba bi biti napravljeno na ovo sve, pa onda zna biti neka frka, kad sve sklapaš, onda se može nešto, ne naopako, nego nije ono što si mislio, ali dobro, ide sve dobro, tako da mislim da će biti. Super, hvala i sretno. I vama isto, hvala za... Je li auto spreman za ovu utrku? Je, auto je spreman, sve spremno, pripremili smo se odlično. Spreman auto, spreman ja.
Kakva je staza? Staza je stvarno dobra, čista je, imamo i ograde, koliko znate, evo ja mislim od prošle godine nisam vozio, prošlu godinu pa sam se iznenadio. Dosta je po tome sigurna, odnosno bit će i puno brža. Kako ste se snašli u autu sad, kakav je osjećaj sjesti u njega? Pa nije isto, između Mitsubishi Evo 9 i Evo 10 je velika razlika. Ovaj auto u odnosu na onaj prethodni je sasvim neka druga priča, sasvim nekakvi drugi stil vožnje i polako se treba privikavati na ovaj auto, ali ima vremena, polako. Hvala i sretno. Hvala vama. Možete nam malo predstaviti vaš bolid? Pa ovo je Radical SR3 RS, 1500 kubika, 262 konja. Mislim, ono, evo, prvi put sam ja tu biti na brdskim utrkama, vidjet ćemo danas kakav će biti rezultat. Nadam se da će biti dobar, eto i tako. Imali smo jučer malo problema što se tiče mehanike i tih stvari, ali eto, danas smo to sad, nadam se da smo riješili, pa ćemo vidjeti kako će danas proći dan. Kako vam se sviđa ovdje staza i to sve? Pa super je, samo da je vrijeme nam bolje. Malo, pošto je bilo kišno i malo kiše, malo suho, pa u biti ne znamo kje bi vozili, koje gume, šta bi i tak. Malo je dosta klizava staza radi toga. Ne? Ali nadam se, evo danas, ako neće pas kiša, da će vjerovatno biti manje klizavo, pa da će biti lakše da voziti. People who know use Valvoline. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Karting Arena Zagreb prvi je indoor kartodrom u Hrvatskoj i jedan od najvećih u ovom dijelu Europe. Iskusite kvalitetne i vrhunsko pripremljene gokarte i odlično se zabavite. Organizirajte rođendan za pamćenje, team building ili druženje s prijateljima i pokažite da ste najbrži. Novo u ponudi, karting škola za djecu, individualni treninzi i vođeni od strane stručnog osoblja. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Živio jednom jedan neobičan dječak koji je obožavao broj 3. Možda nije bio savršen, ali je imao veliko srce. Želju za avanturom i vjerne prijatelje. Sam je krojio svoju sreću, a najsretniji je bio kada su 3 nova srca zauvijek ušla u njegov život. Radenska. 3 srca. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. Ovaj prijenos omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Dragi gledatelji, evo nas još jednom ovdje na startnoj poziciji 25. nagrade Stubičkih Toplica. U mom društvu sada vozači, apsolutni pobjednici današnjeg dana. S moje desne strane Milan Bubnić iz Slovenije, pobjednik, generalni pobjednik današnje utrke i novi vlasnik rekorda ove sljemenske staze. A s moje lijeve strane drugoplasirani u generalnom poretku Damir Nakić. Evo, dobar dan gospodo. Daćemo prednost novom rekorderu. Evo, recite nam kako je bilo danas. Pa odlično na rezultat, jer nisam ni očekivao toliko dobro vrijeme, jer klima je dobra u zraku, a malo je bilo još na putu nekih otenaka od vode, pa mislim da nisam riskirao puno, ali u stvari bilo je brzo i dobro. I vrijeme je tu, rekord, evo. Staza, kako vam se sviđa ova sljemenska? A dobro, staza treba vozača. To
ne znaš ni sve krivine, pa da vozim već 10 godina, pa ni sad ih ne znam svih, evo, pa da vam ozbiljno kažem, je, nije, ide sekunda, to je najbolje. Riskiraš, nekad ide, nekad, tako da, uz malo rizika je dobro vrijeme došlo, ali ne bi riskirao, ne bi se poklopio za to vrijeme, sigurno, 56, 59, to bi, ono dole, to je već, ne podnosi rizika, mislim ne podnosi kiksa, nema, to mislim ja, moje mišljenje, a drugi. Da. Damire, kako su izgledale vožnje iz vaše kuta? Pa evo, ja sam, iskreno meni je ovo prva utrka uopće brdska. Mislim, prva vožnja mi je bila bolja od druge. Drugu vožnju sam iskreno kikso na 2-3 mjesta, znam, u biti bio sam brža. Brža mi je bila druga, bi mi bila druga brža da nisam kiksao isto na tim mjestima. Vozio sam realno, eto, sigurno, više sigurno nego da sam riskirao iz razloga jer ipak mi je prvi put, pa sam rekao, ajde, nemoj forsira do kraja i iskreno moramo po 10, malo prenos nam je bio predugačak, pa da nismo mogli puno ni ne napredovat, ne, da je kraće. Pohvali prateću ekipu. Da, bila je prateća ekipa, vrlo dobra, jako bez njih ne bi uopće nastupio danas ovdje, jer smo imali puno popravaka i u petak na večer i u subotu. I evo, za zaslugom Hansa i Kreće Daka, Dak Motorsport sam ipak, nastupili smo ovdje u petak i u subotu, eto, i evo, ipak smo napravili veliki rezultat, realno, da s drugim mjestom. Ne. Auto dobro služio? Auto je, evo, imali smo tih nekakvih problema u biti, ali smo složili uvijek do kasnih sati na večernjih, ali evo, ipak smo došli, nastupili smo jučer i danas i sve je bilo okej. Okay. Ovako općenito što se tiče natjecanja, sve je teklo dosta tečno i glatko. Ja nemam, ne mogu reći da nije. Evo, ja sam stvarno prvi put, ne znam kak inače to izgleda, ali kak čujem od drugih, završila se na vrijeme utrka, organizacija je bila sve na mjestu, ja mislim da je bilo sve dobro. Kako ste vi zadovoljni s te strane što se tiče organizacije i svega danas? Pa ne, danas su dobro, malo sam se cviko radi, jer je sad vrijeme je tako, pa puno je u šumi ovih dijela. Srećom nije bilo kiša, bila kiša bilo bi vjerojatno više problema, tako da u drugačem, bez problema mislim da nikako nije bilo. Nije bilo ni strane vozača, ni sa organizatora, tako da hvala svima na suradnji i vidimo se. Rekord sada imate, dolazite ga onda braniti druge godine? Pa vidim, pogledat ću ako dolazi neko da me namaže, pa ćemo poslije. Ne, vjerojatno da. Iako to je naše prvenstvo u stvari, nije samo rekord staze, pa mislim da je imao još na autu puno za napraviti. Ali danas je očito bio dosta dobar. Je, ali mi smo tek ove godine dobili FIA, da po FIA prvenstvu možemo sa autima voziti, pa ne možete u jednoj godini ono što slažeš 10 godina napraviti, to godinu, dvije pa. Suša, možeš puno napraviti i vi malo na asfaltu, mi na tom, pa će biti sigurno dobro. Ako vam ne uzmemo mora, pa ćemo uzeti vam barem rekorde tu, malo za šalu diplomatsku. Da. Recite, koje su sljedeće utrke, gdje nastupate? Pa mi imamo miješano prvenstvo i to je dobro da se malo međusobno dobimo gdje smo. Uh-huh. Vozimo u Austriji, vozimo u Italiji, tu kod vas i kod nas. Znači 4 države, ako ne ideš vani, pa to je dobro. Sad smo u Verzenisu, Italija, isto je europska dobra trka, pa onda imamo u Austriji još neku, pa to je dobro. I poslije kod vas Buzet isto, europska utrka, tako da dobro. To je dobro da je miješano, da nisi samo na jednom mjestu, da dobiš feeling kako ti drugi voze. Pa Bistrica isto, kod nas dobra utrka, europska isto. I to su te takmičenje, evo, to na kratko. Evo, naši gledatelji mogu i vidjeti malo kadrove danas iz utrke, kako je to izgledalo ovdje na Sljemenskoj cesti. Damire, vaši sljedeći nastupi i planovi za ovu sezonu? Pa evo, idemo na Skradin. To je sljedeća utrka kod nas u Hrvatskoj. Evo, ja sam rekao da ću probati doći na svaku. Idemo na Skradin pa ćemo vidjeti šta ćemo tamo napraviti. Ne. Evo, želim vam sreću u nastavku sezone i da vam se ostvare ciljevi koje ste si zacrtali. Hvala vam puno i još jednom čestitke danas na rezultatima. Hvala. Evo, dragi gledatelji, idemo na još jedan blok reklama pa se vraćamo ovdje na Sljeme. Hvala.
People who know use Valvoline. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Karting Arena Zagreb prvi je indoor kartodrom u Hrvatskoj i jedan od najvećih u ovom dijelu Europe. Iskusite kvalitetne i vrhunsko pripremljene gokarte i odlično se zabavite. Organizirajte rođendan za pamćenje, team building ili druženje s prijateljima i pokažite da ste najbrži. Novo u ponudi. Karting škola za djecu. Individualni treninzi i vođeni od strane stručnog osoblja. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Živio jednom jedan neobičan dječak koji je obožavao broj 3. Možda nije bio savršen, ali je imao veliko srce. Želju za avanturom i vjerne prijatelje. Sam je krojio svoju sreću, a najsretniji je bio kada su 3 nova srca zauvijek ušla u njegov život. Radenska. 3 srca. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. Ovaj prijenos omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Još jednom lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji Kreator TV-a. Evo za završni dio ovog javljanja s nama je Mato Šebalj, potpredsjednik autokluba INA Delta. Dobar vam dan. Dobar dan. Pa evo, pitao sam sve sugovornike do sada da pitam i vas kako vam se činilo današnje natjecanje, kako ste zadovoljni sa viđenim. Ovo natjecanje već godinama ima svoj nivo i standard i svake godine nastojimo nekim detaljom unaprijediti tu organizaciju. Ono što sam ja zapazio u godišnjoj utrci, dakle to je ono o čemu ste već ranije govorili, Power Rekord staze za turističke automobile. Stazu smo obnovili označavanje staze bojama na ivičnjacima. Mjesta gdje se vozači haklaju smo također posebno osigurali i na taj način smo osigurali uvjete da staza bude još kvalitetnija. Ono što sam također zapazio da do sada je ovo najveći broj gledalaca, to znamo i po parkiralištu gdje više nije bilo mjesta prije druge utrke. To znači da svake godine napredujemo sve bolje i više i da je trka zaista na jednom visokom rangu, o čemu ostalom svjedoči svakogodišnja nagrada za najbolju organizaciju Hrvatskog autokarting saveza. I vrijeme, jako dobro. Jučer je bilo nešto kiše na treninzima, ali danas evo, stvarno odlično vrijeme. Pa za dobru utrku, za dobru atmosferu, uvijek je ljepše kad je vrijeme dobro, kad je sunčano, kad nema nikakvih problema. Vozači su također dali svoj doprinos, nismo imali velikih problema na stazi, nije bilo nekakvog većeg izlijetanja. Običajno sitno ih ima, ali to je dio ovih utrka i događanja. Znam da vi jako volite pratiti te povijesne podatke i sve to, sve te podatke koji sežu daleko u povijest automotosporta. Pa evo što kažete na ovaj današnji rekord Milana Bubnića? Auto jest iz tamo još krajem 80-ih godina, dakle mnogi se od ovih koji danas voze jedva da su se rodili ili se nisu rodili. Međutim, auto je setapiran up to date, da kažemo, to je vrhunac klase i za generalni poredak i rezultat nije iznenađenje. Uostalom i prethodni rekord je bio Ford Escort Cosworth od Siniše Krajnca, koji je sad nadmašen samo za 1,5 sekundu, ja mislim. Dobro, znači možemo se opet nadati u sljedećim godinama nekom novom rekordu. Evo sada je i Milan Bubnić rekao da izaziva nekoga da ga dođe, kako je rekao, namazati. Apsolutno, uvijek će neko složiti takav automobil koji je zato sposoban i kad se poklope uvjeti na stazi, kad je auto staza suha, sigurno će rekord padati. Ja mislim da tu za turističke automobile ima još dosta rezerve.
Da. Bilo je i u ovim ostalim klasama zanimljivo, bilo je dosta tu borbi, tako da stvarno publika je imala što pratiti cijeli dan i uživati u vožnjama. Da, imalo se šta vidjeti, vozači su zaista došli pripremljeni, oni koji su došli i u svakoj klasi, ja nisam pratio direktno rezultate, ja ću tek večeras kod kuće pogledati jer kad ste u organizaciji onda vas to ne zanima previše, ali po onome što sam čuo i vidio, svi su zadovoljni, nema primjedbi i to je nama najvažnije. Evo, možemo malo više o reliju sada porazgovarati. Već smo spomenuli ranije kroz razgovore da je sljedeća priredba koju organizira vaš klub poznati INA Delta Reli za otprilike mjesec dana, pa evo, što biste rekli, kako idu pripreme? Pa, ajde da kažem dve rečenice o početku sezone. Pred dva mjeseca, već sad i više, je bio prvi reli u Kumrovcu. Pravi zimski snježni, da, što do sad još nismo imali. Jučer je završio reli Opatija pobjedom slovenske posade u Peugeotu R5, Turk i suvozačica. Naši vozači, najbolji plasiran je Prodan, koji nažalost na Deltu o kojoj govorimo neće doći jer mu ove godine nije u planu. Dakle, za mjesec dana Delta, mi smo već sad praktično spremni da ju organiziramo kao i uvijek također na jednom visokom nivou, Europa Rally Trofej, Alpe Adria Rally Cup. Neke promjene smo napravili u odnosu na prošle godine, pa evo, ako je prilika da kažem da će se prvi ispit, martinski brzinski ispit, voziti u skraćenoj verziji što se tiče čitave staze. Biće to jedan kružni brzinski ispit sa tri prolaska preko vrha Martina, sa tri skoka i nakon toga cilj. U Zagrebu je standardni prolog kod INE i Zagrebačkog velesajma, a drugi dan smo promjene napravili malo u smjerovima, pa prvi brzinski ispit starta u Bliznecu i završava ovdje, evo, na ovoj ciljnoj startnoj crti Brdske trke. Nakon toga se brzinski ispit Laz vozi u suprotnom smjeru od Marije Bistrice do Kašine i onda se vozi Staro Sljeme, tako ga nazovimo, od Blizneca do Šestina i tako dva puta i to je to, 153 km brzinskih ispita, nekih 300 km itinerera, dakle skoro 50% su brzinci. Što nas još očekuje u reli sezoni, da vas pitam usput, i što je sa pričom VRC u Hrvatskoj? Do kraja imamo još 4 relija u našem državnom prvenstvu, 2 su u susjednoj Sloveniji i završno kod nas su reli Croatia u Istri i Porečki reli kao uvijek završetak sezone. Dakle, ima još dovoljno prilika za one koji su propustili bodove da ih nadoknade. A što se tiče VRC projekta, javnost uglavnom zna da čekamo suglasnost vlade. U odnosu na ono što je bilo prije mjesec dana, informacije koje smo imali, otišli smo recimo korak dalje i trebali bi ovih dana tu suglasnost dobiti. Financijsku garanciju će dati grad Zagreb, a kad će biti, šta će biti, gdje će biti, to za sad neka bude iznenađenje. Da ne prejudiciramo, kad bude vrijeme, javnost će zato doznati. Dobro, bitno da su napravljeni neki pozitivni pomaci i koraci prema dalje. Evo, polako ćemo završavati ovo praćenje, da zaključimo danas, evo, stvarno onda jedna lijepa priredba, puno gledatelja, puno dobrih vozača i uspješna 25. jubilarna 25. nagrada Stubičkih Toplica. Hvala i vama na praćenju i pozdrav vašim gledateljima. Hvala vam puno. Evo, dragi gledatelji, toliko za ovo javljanje sa ove sjeverne strane Zagrebačke gore. Nadam se da ste uživali i kad ste čuli ove prve impresije vozača i organizatora, a Kreator TV za vas priprema reportaže, tako možete i gledati sljedećeg tjedna u našim emisijama. Hvala vam što ste bili s nama i do nekog idućeg druženja. Lijepi pozdrav. Ovaj projekt omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV.